Ustavna vlast u ovoj našoj domovini Hrvatskoj. Posebice mi je drago da evo koristim prigodu u prekrasnom Slavonskom Brodu, u gradu u kojemu sam upravo na ovom prostoru, ja bih rekao, najviše puta nastupio u svojoj karijeri, najviše puta nastupio u generalno od svih gradova u kojima sam bio, da sam ovdje i da vas ima toliko i da su oko mene ovi ljudi, ali bih volio samo skrenuti pozornost, posebice medija radi. Mi smo u obilasku cijele 5 izborne jedinice danas. Domovinski pokret je jedan pokret gdje se u samom imenu objašnjava što on je. Uistinu je različitih ljudi, različitih profila, različitih čak i nekakvih pristupa rješavanju problema. Mi imamo dosta koalicijskih sporazuma i temeljem tih sporazuma smo morali ispoštivati ono što smo obećali. Mi smo obećali u prvoj izbornoj jedinici da će nositi čelnik Bloka za Hrvatsku i prvu izbornu jedinicu nosi gospodin Hasanbegović. Ja kao čovjek koji živi sada jako dugo godina u Zagrebu, nekako na međi između prve i druge izborne jedinice, a radio sam puno godina u diskografiji, u drugoj izbornoj jedinici, u Croatia Records, ja sam tako u toj drugoj izbornoj jedinici. Na vrijeme sam rekao gdje ću biti, svako ko se htio sa mnom sučeliti je mogao, da pače, nemam s tim problema. Što se tiče, usuđujem se reći, skandalozne geste bivše predsjednice Kolinde Grabar-Kitarović, vulgarne geste, mogu samo reći da je to možda najbolji odgovor tezama ljudi poput Andreja Plenkovića i Gordana Jandrokovića koji optužuju mene da sam doveo na vlast SDP-ovog kandidata Zorana Milanovića. Sad se vidjelo kroz ovu izjavu tko se zalaže za život, tko živi demokršćanstvo, a tko je lažan. Kroz ovu gestu, vulgarnu gestu bivše predsjednice, mislim da je sada svima jasno tko je doveo na vlast Zorana Milanovića. Sad se vidi tko isto misli kao Zoran Milanović i lijevo liberalna kompanija. Sad se vidi da ako po drugim jamu kopa, sam u nju upadne i sad se vidi i cijela Hrvatska vidi da je gospođa bivša predsjednica čim je smjestila sebe u sigurnu svjetsku ili bjelosvjetsku sinekuru, istog trenutka imala potrebu meni, koji nikada u životu nisam uvrijedio žensku osobu, kojeg su i sada dopratile moje snaše ovdje, gdje vam govorim i divanim, dakle, ići prigovarati za nešto što uopće nije točno, pritome je vrlo važno za reći da ona nije pokazala samo srednji prst meni, ona je pokazala srednji prst svim vjernicima u Hrvatskoj, svim Hrvatima, svim građanima i državljanima Hrvatske, svima onima koji su prozreli i u toj zadnjoj kampanji i u njezinoj vladavini, koliko je ona licemjerna, koliko je licemjeran gospodin Andrej Plenković, gospodin Jandroković, koji su je podržavali i prozivali mene u svom branjenju demokršćanskih vrijednosti. I ja mislim da je vrijeme da birači u Hrvatskoj shvate da je glas za HDZ uistinu glas za veliku koaliciju koja nam se sprema, jer ideoloških razlika između Jandrokovića, Plenkovića, Bernardića i svih onih koji smatraju da je premalo Hrvata ubijeno na Blajburgu, svih onih koji smatraju da UDBA nije dovoljno Hrvata pratila, poubijala i pozatvarala, da je ta koalicija neizbježna. Jedina prepreka tome je Domovinski pokret zbog kojeg smo se danas našli ovdje u lijepom Slavonskom Brodu i mogu vam samo reći jednu stvar, a to je da ta koalicija neće biti moguća zato što će Domovinski pokret biti ta brana, zato što će ovi ljudi koji su ostali, posebice u Slavoniji, glasovati za Domovinski pokret, zato što je to sramota, jer naša djeca su već glasovala protiv HDZ-a i protiv SDP-a, ali su glasovala svojim nogama tako što su napustila Slavoniju. To se više neće događati. Velim, ja sam vidio do sada dvoje, troje. Opet velim, za mene je to jedan vrlo neprimjeren, nepristojan čin, s jedne strane. S druge strane, vidjeli ste i sami
postoji izjava, lako je provjeriti, s treće strane postoji želja HDZ, SDP-a da ideologizira cijelu ovu kampanju, o tome smo razgovarali već možemo stotinu puta, nažalost to je razina na kojoj oni komuniciraju, to je ispod razine na kojoj ja komuniciram i idemo razgovarati o temama koje su važne, idemo razgovarati o gospodinu Kneževiću, idemo vidjeti zašto on ne može napraviti taj svoj zamišljeni starački dom, idemo vidjeti zašto mu je dijete otišlo u Njemačku, idemo o tome razgovarati, nemojmo razgovarati iz komotnih pozicija ljudi koji jednostavno eto osjećaju da su ugroženi jer će Domovinski pokret presjeći njihove hranidbene lance. Nemojte nikada zaboraviti da u Hrvatskoj, dragi građani, se ipak ovaj napaćeni narod trudi, radi, čini sve što može i zaradi 350 milijardi kuna takozvanog bruto društvenog proizvoda, a od toga država, nesposobna država i oni koji je vode, potroše gotovo 175 milijardi kuna. Toga se oni boje. Oni se boje da će doći neovisni ljudi na vlast, pošteni ljudi koji će spriječiti da se ti novci rasipaju kao što se rasipali do sada. Mogu mahati kojim god hoće prstima, govori o njihovom karakteru, ali ono što je sigurno, kad mi dođemo na vlast, dobit će po tim prstima. U Hrvatskoj je bankarski sustav jedan od onih kolonijalnih sustava gdje se ljudi koji vode bankarski sustav Hrvatske, nažalost, prema hrvatskom građanstvu, prema hrvatskim štedišama, prema hrvatskom gospodarstvu, odnose onako kao što se odnosi svaki kolonijalni vlasnik. Njima je jedino interes taj da povuku novce iz Hrvatske. Njima nije interes da u Hrvatskoj investiraju. U tom smislu, dakle, kada pogledate što radi HBOR, ja sam isto poput vas išao i tražio sam mogućnost da nađem taj kredit. Pa HBOR recimo može po vrlo kratkom postupku odobriti 80 milijuna eura prošle godine ovoj tvrtki zbog koje se sada vodi koruptivna afera koju više niko ne spominje. Mi sada govorimo o ideološkim stvarima, niko ne govori da je trenutno jedna od visokih državnih dužnosnica i članica HDZ-a u zatvoru. To smo zaboravili. Da se istraga još uvijek vodi. Dakle, vodi se zbog toga što su, evo, između ostaloga, prošle godine ladno dobili na osnovu nevaljale dokumentacije 80 milijuna eura. To je ono što Domovinski pokret želi napraviti. Mi želimo napraviti uistinu situaciju u kojoj će kvalitetni projekti moći dobiti novce. Ali isto tako voljeli bi napraviti jednu ozbiljnu reviziju svega onoga što se dogodilo u gospodarstvu kada su ti po stranačkim dužnostima i po stranačkim privilegijama dobivali kredite. Ono što vam mogu obećati odavde, gospodine Kneževiću, da će definitivno Domovinski pokret, ako ništa drugo, pustiti državnom odvjetništvu da radi svoj posao, pustit ćemo Hrvatskoj policiji da radi svoj posao i budite sigurni, sudovi će raditi ako trebaju tri smjene. Evo, to što vam mogu reći. Otac Miroslav Škoro poslušao političara Miroslava Škoru, kao i žene koje se nalaze ovdje na listi, kao majke bili poslušale čovjeka koji se nalazi na čelu Domovinskog pokreta, kada je u pitanju ne daj Bože da dođe do takve situacije i razgovora o pobačaju. Ono što vam mogu reći, gospođo, što se mene tiče, to je zatvorena tema. To je bio pokušaj SDP-a i HDZ-a da se ideologizira cijela ova kampanja. U zemlji u kojoj se sprema drugi val mogući korona krize, u zemlji u kojoj ne znamo što ćemo napraviti s gospodarstvom u roku od mjesec, dva dana, u zemlji u kojoj je svega stotinjak tisuća turista, u zemlji u kojoj je poljoprivreda na koljenima, u zemlji u kojoj je gospodarstvo na koljenima, u zemlji u kojoj vlada teror porezne uprave i državnog inspektorata, u zemlji u kojoj možemo ovdje sada pobrati barem 50, ako ne 100 i više tema koje tište ove ljude, oni pokušavaju još jednom podijeliti dodatno hrvatski narod, ideologizirati. Znači, ono što je bitno, za mene je ta tema završena, ja sam rekao, ja sam čovjek koji je rođen u ovoj zemlji, ja sam demokršćanin, ja sam za to da se život štiti od začeća do njegove prirodne smrti. Sva druga imputiranja jednostavno smatram bespredmetnim, smatram da svako ima pravo na svoje mišljenje, moje mišljenje je da treba štititi život, ja smatram da je svako dijete Božji blagoslov. Nemam što.